Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u još jedan poteštat televizije Jadran. Teme naše današnje emisije su uistinu raznolike. Proći ćemo od politike, unutarnjih i vanjskih odnosa Republike Hrvatske, odnosa s javnošću, američkih izbora i knjige moga gosta kojeg ću vam predstaviti nešto kasnije. Na samom početku emisije osvrnut ćemo se na američke izbore, pa pogledajmo uvodni prilog. Iako su sve ankete različitih medijskih kuća prognozirale relativnu sigurnu pobjedu demokratske kandidatkinje Hillary Clinton, oni koji su se uistinu bavili znanstvenim i stručnim, a ne medijskim analizama američkih izbora, znali su da će ovo biti izbori neizvjesni sve do samog kraja, te da su sve opcije otvorene. Neposredno nakon što su počeli stizati rezultati iz biračkih mjesta, postalo je jasno da će Hillary teško pobijediti. Republikanski kandidat Donald Trump odmah je iznenadio svijet kada je odnio pobjedu u nekoliko saveznih država za koje se očekivalo da će pripasti njoj, a najveći pečat pobjedi stigao je u trenutku kada je potvrđena njegova pobjeda u saveznoj državi Ohio. Naime, već više od 55 godina svaki pobjednik na američkim predsjedničkim izborima osvajao je i takozvanu swing državu Ohio. Sa objavom pobjede Trumpa u Ohio krenula je panika i to ne samo za izborni stožer Hillary Clinton. Burze su podivljale, narasla je cijena zlata, a dioničari su se našli u neočekivanoj situaciji. Nakon pobjede u saveznim državama Ohio i Florida, mnogi Trumpovi pristaše već su počeli slaviti, no izbori nisu bili još gotovi. Naime, zbog činjenice da se znalo da ogromna Kalifornija ide demokratima kao i uvijek, to je zapravo značilo da Trump mora pod svaku cijenu osvojiti Ohio i Floridu. Brojni znanstvenici, politolozi i PR stručnjaci oko puno stvari se razilaze, ali pobjedu Donalda Trumpa smatraju povijesnim događajem, i to iz nekoliko različitih aspekata. Bez obzira koliko nekima Donald Trump bio simpatičan ili ne, svima bi moralo biti jasno da je njegova pobjeda veća od njega samoga. Proces je to u kojem na površinu izbija jedna nova podjela među biračima, i to podjela na narod i podjela na establishment, a to je jedna vrlo oštra podjela u kojoj narod pobjeđuje unatoč nevjerojatnim naporima establishmenta da očuva stari poredak. Teško je predvidjeti kakav će uistinu Donald Trump biti predsjednik. Možda se ispostavi krajnje nesposoban te odvede SAD u propast, a možda i šire. No jednu stvar moramo se priznati. Njemu i samo njemu osjetio je vrlo precizno kakvi vjetrovi u Americi pušu. Osjetio je da se nešto kuha ispod površine, veliko i snažno, i da bi bilo baš dobro da baš on bude ta ikona koja će se u ključnom i povijesnom trenutku nametnuti kao simbol promjene. Evo nas natrag u studiju, poštovani gledatelji, a moj gost je uistinu osoba koja je vjerovatno jedna od najkompetentnijih koja može govoriti o američkim izborima, i to iz razloga što se usavršavala u Americi, a i prva knjiga koju je profesor napisao je Osnove političkog komuniciranja, gdje su obrađeni modeli suvremenih političkih kampanja američkih predsjedničkih izbora. Vjerujem da već znate o kome je riječ, a to je redoviti profesor na sveučilištu u Mostaru i dekan Filozofskog fakulteta, profesor Zoran Tomić. Profesore, dobra vam večer i dobrodošli u Poteštat. Hvala vam, lijep vam pozdrav. Na američkim predsjedničkim izborima sa 288 elektorskih glasova pobijedio je Donald Trump. Što to govori za vas? Što mislite, u kojem smjeru će ići Amerika u narednom razdoblju? Ja moram prije svega reći da je to za mene iznenađenje. Očito da sam bio pod utjecajem mainstream medija, kako američkih, tako evropskih i ovih naših regionalnih. Nekako se stjecao dojam da je Trump čovjek koji politiku promatra iz drugog kuta, posve drugačijim zakonitostima i očima. Ali s druge strane, ja sam osobno mislio da američko društvo nije toliko u krizi da bi ušlo u neizvjesnost, u poruke koje je na neki način slao, komunicirao Donald Trump. Vjerovao sam da je Hillary Clinton prepoznata kao kandidatkinja krupnog kapitala, krupnog biznisa, da je to ipak još dominantno najjača snaga u Americi. Međutim, ja sam se iznenadio. Očito je moja prva pomisao na pobjedu Trumpa je bilo da je američko društvo u jednoj dubokoj krizi. U krizi traži izlaze, traži nove modalitete i nije prihvatilo objektivno politički status kojeg je nudila Hillary Clinton. Nije prihvatilo obrasce iz kojih je Hillary Clinton i ta politika izašla. Očito da je Americi
da u Americi prevladalo mišljenje da treba raditi zaokret. Amerika u zadnje vrijeme mandata Baracka Obame izgubila je dominaciju supersile u svijetu. Amerika vodi jednu dosta problematičnu vanjsku politiku kad je u pitanju Bliski istok, pa ako hoćete i Europa, da ne kažemo Sovjetski savez i Kina. Dakle, čini mi se da se Amerika u zadnje vrijeme ne snalazi, da su to primijetili američki birači i nisu htjeli prihvatiti Hillary Clinton kao nekoga ko će nastaviti politiku, sličnu politiku Baracka Obame ili politiku njezinog muža Billa Clintona iz kojeg ona političkog šatora dakako proizlazi. Ovo je iznenađenje za mene, ali vidjet ćemo u kojem pravcu će američka politika ići. Ja ne bi mogao kuvertirati ni veliku promjenu, ali ni veliki status quo. Očito da će nešto se između dizajnirati u nekom narednom razdoblju, da će taj politički dizajn doživjeti promjene kolike u odnosu na sva ova žarišta u svijetu. To još treba vidjeti. Profesore Tomić, zanima me isključivo sa vašeg stručnog pogleda na cijelu tu situaciju. Kako je uopće moguće? Ja vjerujem da ćete i vi to posebno znanstveno izučavati obzirom na vaš širok opus 40 konferencija i broj radova, neću niti spominjati jer je to uistinu jako velik broj vaših znanstvenih i stručnih radova i vjerujem da će znanstvenici diljem svijeta godinama to izučavati. Ali zar nije zanimljivo da osoba koja izjavljuje rasističke izjave, koja vrijeđa pripadnike svog naroda, koja kaže da će podignuti zidove, to su političke poruke. To je vezano uz političko komuniciranje. On je imao takve političke poruke. Kako je uopće moguće da takva osoba postane iti načelnik općine, a kamoli predsjednik jedne Amerike? Gledajte, na dijelu je bio čisti politički populizam. Zadnji moj rad koji sam objavio bile su tehnike političkog populizma. U svim gotovo tim relevantnim tehnikama političke komunikacije s aspekta političkog populizma nalazi se Donald Trump. Ali postavlja se kontrapitanje. Kako nakon svih tih poruka koje nisu ni meni sjele dobro kao nekakvog građanina u Europi, intelektualca koji promišlja malo globalnije politiku i procese, kako je moguće da takve poruke sjednu Amerikancima i da ga još uvijek izaberu? Ne govori li to da je američko društvo u krizi? Ne govori li to da su oni više rekli ne etabliranom krupnom kapitalu, politici demokratske stranke, pa ako hoćete i Baracka Obame, stalnim ratovima u svijetu, da su više rekli ne njima nego što su rekli da Donaldu Trumpu? Vjerovatno je stožer Donalda Trumpa pedantno mjerio istraživanja javnog mnijenja. Vjerovatno je ušao u dušu američkog građanina kroz isključivo instrument istraživanja javnog mnijenja i slao je takve poruke. To nisu bile poruke na pamet. Mi ne znamo još uvijek je li to Donald Trump. Mi to još ne znamo. Ili je on bio upakiran za potrebe ove kampanje u takav politički celofan da je on isporučivao poruke koje su građani željeli čuti. Očito je da je toliko kriza u Americi da su te poruke našle plodno tlo. I vjerujte mi, nije to slučajno. Iza njega je stao jedan, on je tri puta promijenio svoj izborni stožer. Očito nije bio zadovoljan. Mjerile su se te poruke. On je, ima jedna sjajna knjiga, Konstrukcija političkog spektakla od profesora Edelmana. Profesor Edelman je opisao taj politički spektakl koji je tipičan za američko društvo. On je spektaklom pridobivao birače, pridobivao medije. Koje medije? Alternative medije, jer su mainstream, glavni mediji bili zatvoreni. Oni su potpuno bili na strani Hillary Clinton. On, njegov stožer je upravo ušao s dubokom analizom u taj manevar politički, prošao kroz komunikacijske kanale. Čini mi se da je prošao kroz alternativne, ali danas se ne može govoriti da su novi mediji alternativni komunikacijski. Zaobišao je mainstream i približio se biračima. Vodio je kampanju spektakla, izrazito populističku kampanju i ono što je najvažnije kada se odlučujete kampanju. A to je po čemu se vi razlikujete od proizvoda koji se nudi s druge strane. Oni su našli takvu mjeru. Ušli su, istina, politički u populizam. Znali su da nakon krize koja vlada u Americi, socijalne krize, društvene krize, da je to prostor. Ovladali s njime i na kraju dobili izbore.
Da, nekako da je bio bilo tko drugi kandidat osim Donalda Trumpa, ovi izbori ne bi bili toliko zanimljivi, iako su američki izbori uvijek zanimljivi. Međutim, kada rečemo da su Amerikanci rekli nekako stop eliti i krupnom kapitalu i slično. Ok, ali dolazi čovjek na vlast koji nije plaćao ohoho godina federalne poreze, koji je tri puta bankrotirao, koji nije neki baš preveliki humanitarac i sve što je stekao isključivo za sebe. I rekao sam, on je nekakvim političkim porukama totalno rekao stop Afroamerikancima, Latinoamerikancima, homoseksualnim osobama. Zanimljivo je kako takvim porukama, u Hrvatskoj se to može okarakterizirati i kao govor mržnje, iako je to u Americi sloboda govora, je on uspio pridobiti apsolutno sve druge. Je li se to do sada u političkom marketingu i političkoj komunikaciji ikada dogodilo? Nešto slično jeste u Latinski Amerika, ali riječ je o populizmu. Riječ je o porukama političkog populizma. Na pitanje u debati, na optužbu u debati Hillary Clinton da nije plaćao poreze, da je bankrotirao tri puta, opet išao dalje, on je rekao, to su mi omogućili zakoni koji ste vi donosili. Da. Vrlo čista stvar. S druge strane, ja mislim da je menadžment američke politike, ja ga ne znam, ali da je puno složeniji od promišljanja jednog kandidata u kampanji o dizajniranju američke politike. Da je dosta složeniji. Da on prolazi kroz posve druge vidljive i nevidljive filtere. Već njegov govor noćas je bio potpuno odstupanje od onoga što je govorio. On ima školski primjer koji se ja opisao u svojoj knjizi Politički marketing i ono što ste vi spomenuli, osnovi političkog komuniciranja. On je pozvao na ujedinjenje, na Veliku Ameriku, čestitao Hillary Clinton, bio pomirljiv govor. Dakle, on je odradio kampanju. U kampanji sve poruke se podižu od 30, 50 do 70% u svom intenzitetu. Ne možete drugačije doći do birača. Ne možete emociju pokrenuti. Ne možete ljudi pokrenuti na glasovanje. I to je jasno. Ne govori se, kampanja nije Biblija. Kampanja nije sveta misa. To je jednostavno prostor, borba, arena, korida za borbe za glasačima. Glasači vole čuti ono što im se sviđa. Političari često ulaze u fazu političkog populizma upravo da bi zaigrali i na srce i na stomak birača. I to je koncept. To na kraju krajeva u izvjesnoj mjeri radim ja kada kreiram političke kampanje. I to je nešto što je sasvim razumljivo. Ali menadžment američke politike nije ono što je govorio Donald Trump. Mm-hmm. I on nema mehanizme i alate da sve to provede. On će morati teške kompromise unutar struktura, pravnih struktura, unutar državnih struktura Amerike voditi da bi vodio svoju politiku. Ni Barack Obama nije ispunio sve svoje ciljeve. Da, ja s nestrpljenjem iščekujem vaš sljedeći znanstveni rad na ovu temu, ali ono što je puno važnije za Hrvatsku je što mislite što će se promijeniti sada u političkom odnosu Amerike prema Republici Hrvatskoj? Pa ja zapravo ne mislim da će se nešto bitno promijeniti. Postoje neki obrasci po kojima funkcionira, ako hoćete, i naša regija, pa i cijela Europa. Hrvatskoj je jedan od najvažnijih vanjsko politički, pored Evropske unije, partnera su Sjedinjene Američke Države. Mislim da tu nema ni razloga da se bilo što mijenja. Više će ovisiti kako će novi predsjednik uspostaviti komunikaciju prema Sovjetskom savezu, kako će se ta politika reflektirati na naše prostore. Ali Hrvatska će i dalje ostati važan partner Sjedinjenih Američke Država na ovom prostoru i imat će važan utjecaj na Bosnu i Hercegovinu. Da, amo mi sada malo na unutarnju politiku i unutarnju i vanjsku politiku same Hrvatske. Hrvatska je dobila novu vladu na čelu sa predsjednikom Andrejem Plenkovićem. Jedan od najvažnijih vanjsko-političkih ciljeva, kako je i sam gospodin Plenković rekao, je Bosna i Hercegovina. Kako vi to komentirate? Dakle, želim to promatrati kao profesor, dekan jednog sveučilišta i na kraju krajeva kao građanin Bosne i Hercegovine, ali isto tako to mogu promatrati kao jedan intelektualac, profesor koji već 20 godina predaje na hrvatskim sveučilištima. Krajnje je vrijeme, ovo je možda prvi put od predsjednika Tuđmana, da je vrlo jasno politika Republike Hrvatske stavila Bosnu i Hercegovinu kao ključni vanjsko-politički faktor i cilj.
Ta politika je vidljiva od strane predsjednice Republike Hrvatske, premijera i ministra vanjskih poslova. Bosna i Hercegovina, Hrvati u Bosni i Hercegovini dočekali su takav jedan politički, takvu jednu političku odluku sa ogromnim simpatijama. I to je nešto što mislim da je u interesu, prije svega u interesu Hrvatske, ali i Bosne i Hercegovine. Neki pokazatelji suradnje ove dvije zemlje su takvi koji su nedvojbeni od granice od 1000 km do brojnih drugih. To je nešto što mislim da je ključan i najvažniji vanjsko-politički potez ove vlade. Da, a jedan od poteza našeg hrvatskog predsjednika hrvatske vlade upravo je bio i njegov prvi službeni posjet u Bosnu i Hercegovinu. Kako to komentirate? Upravo kao vjerodostojnost politika i politike koju su definirali. Dakle, ako smo definirali Bosnu i Hercegovinu kao najvažniji vanjsko-politički cilj, onda je bilo posve logično da prva posjeta bude u Bosni i Hercegovini. Time je premijer sa svojim ministrima pokazao da je vjerodostojan ono što je definirano da to želi provesti. Koje su ključne poruke posjeta gospodina Plenkovića koje su osjetili građani na području Bosne i Hercegovine? Pa ono što je nama najdraže u Bosni i Hercegovini, siguran sam ne svima, ali i ogromnoj većini, da će Hrvatska poduprijeti evropski put Bosne i Hercegovine. To je za nas toliko prevažno pitanje da ga jednostavno ne možemo u kratkom vremenu ni elaborirati. S druge strane, jasno su rekli, Hrvatska vam je prijatelj. Naše ogromno iskustvo u postupku približavanja Evropskoj uniji, dat ću vam sve materijale, prijevode koji koštaju jako puno, koji se u milionima mjere, ali s druge strane vrlo su jasno rekli da mi želimo pomoći Bosni i Hercegovini na način da Hrvati budu konstitutivan i jednakopravno i ravnopravan narod. To je nešto što je Hrvatima posebno milo i drago, nešto što mi osjećamo kao zaštitnički, ali nisam siguran da je posve sjelo drugim partnerskim stranama u Bosni i Hercegovini. Da, upravo sam vas to htio pitati. Vjerujem da Hrvati su uistinu zadovoljni sa vlastima u Hrvatskoj i odnosu trenutno Hrvatske prema Bosni i Hercegovini. A kako drugi narodi u Bosni i Hercegovini gledaju na to? Bosna i Hercegovina, ja bih rekao, da živi već dugo jedan život u ravnoteži straha. Srbi imaju svoje strahove koji donekle proizlaze iz očuvanja Dejtonske Republike Srpske. S druge strane, Bošnjaci imaju svoje strahove jer misli da i Srbi i Hrvati im žele oslabiti državu Bosnu i Hercegovinu koju, by the way, uvjeren sam, one osjećaju kao elitno svoju. Kao svoju. S druge strane, Hrvati kao manjinski narod imaju strahove da će izgubiti konstitutivnost s obzirom na sve manji broj Hrvata, s obzirom na činjenicu da je ogromno iseljavanje i s obzirom na činjenicu da prava Hrvata svakodnevno cure kroz koje kakve odluke i preglašavanja u parlamentima, predsjedništvima i drugim tijelima. Dakle, to je jedna ravnoteža straha. Ja mislim, opet ne dijele se to mišljenje, da je put Bosne i Hercegovine prema Europi najbolji aspirin za liječenje te bolesti. Ali najnovija događanja koje se događaju, nisam siguran da druge dvije strane su tu Europu baš tako prigrle. Bojim se da li je Izetbegović više gleda na Istanbul nego što gleda na Brisel ili Ankaru. Bojim se da Banja Luka više gleda preko Beograda prema Moskvi. Da. Ima jedna činjenica koja ja je znam u žargonu reći. Ja sam je pročitao u medijima. Čitao sam zadnje vrijeme što čitam knjigu o Tayyipu Erdoganu. Kada je umirao Alija Izetbegović, on je rekao Erdoganu, turskom premijeru, odnosno sada predsjedniku, ostavljam ti Bosnu amanet. Bojim se da to može biti protumačeno pogrešno, da taj amanet može biti nešto što se ne bi moglo svidjeti druga dva naroda, ali neka ipak, ja sam javna osoba, ja sam profesor, ostaću optimista. Moramo naći model funkcioniranja u kojem moraju biti zadovoljni Bošnjaci i Srbi i Hrvati. Politički menadžment ima tu odgovornost, a mislim da je put Bosne i Hercegovine u Europu najbolji put traženja tog modela. Da.
Gospodin Plenković je prilikom posjete Bosni i Hercegovini naravno posjetio i Mostar. Vi ste... Da, bio u Mostaru, bio sam na jednom susretu, ali ostalo je možda nedovoljno zapaženo. Da je gospodin Plenković nakon posjeta, kako to mediji vole reći, službenog Sarajeva, prvo otišao u Srednju Bosnu, u Kiseljak, i poslao je poruku. Nisu Hrvati samo u Hercegovini. Ja idem prvo u Srednju Bosnu, odom u Kiseljak, pa ću doći u Mostar. Mi smo bili vrlo sretni njegovim susretima. On je razgovarao i na sveučilištu, razgovarali smo o novim projektima, izrazili zahvalnost Hrvatskoj vladi za sve što je uradila. Bio je sa Hrvatskim narodnim saborom, dakle političkim vodstvom Hrvata u Bosni i Hercegovini. Bio je s vjerskim dužnosnicima, bio je u kliničkoj bolnici. Pokazao je vrlo veliku empatiju prema procesima koji su koji se odvijaju u Bosni i Hercegovini i u Mostaru. I naravno da nam je preporučio da budemo dobri učenici, jer Evropa voli dobre učenike. Da, ali samo nakon nekoliko dana što je gospodin Plenković posjetio Bosnu i Hercegovinu, dogodila su se uhićenja Hrvata u Posavini. Tim samim činom podizanja optužnica i uhićenja, kakve su poruke poslate Hrvatima u Bosni i Hercegovini? Je li oni nakon toga mogu osjećati ikakvu sigurnost? Da. Nažalost, taj politički potez... Mislite da je politički? Da, pa ja mislim da je politički. Ili je pod utjecajem politike. On je prije svega pravosudni. Da. Ali ja, kao znanstvenik, ne prihvaćam definicije da bi ih reproducirao onako kako mi se servira i pokušao malo više. On je za nas politički. Jer smo ga sad posebno stavili u kontekst par dana nakon posjete gospodina Plenkovića. Bojim se da se htjela tu poslati politička poruka. Snažne, sad se vraćamo na prethodno pitanje, snažne poruke koje je uputio premijer vlade Republike Hrvatske, koje idu i za tim da je Bosna i Hercegovina prijateljska zemlja, da će podržati evropski put, ali da neće skrštenih ruku stajati kod kršenja prava Hrvata. Svjesni te činjenice, netko je htio poslati poruku. Netko je htio postati. Hrvati su najzainteresiraniji da se ratni zločini sankcioniraju. To predsjednik Čović stalno ističe. Međutim, način na koji je uhapšeno 10 ljudi koji su cijelo vrijeme surađivali s pravosudnim organima, koji su bili dostupni pravosudnim organima uvijek kad su ih oni trebali, upućuje ili indicira nekakve drugačije poruke. Hrvati su u Bosni i Hercegovini osjetili strah, zabrinutost. Osjetili su da nije to ta pravična Bosna i Hercegovina. Ne miri se istim aršinima. Da postoje dupli standardi. I da u tim duplim standardima mogu stradati najčešće najmanji. Ja mislim da to nije bilo mudro, evo sad s pravosudne strane, da to uradi dva ili nekoliko dana poslije posjeta premijera. Ali bojim se da je to bila još jedna destrukcija koja ide u pravcu zaustavljanja evropskog puta Bosne i Hercegovine. Da. A recite mi po vašem mišljenju, što mislite kako će svi ti procesi završiti? Ono što čitam, informiram se kao i vi iz javnosti. Jesu li uopće mediji u Bosni i Hercegovini po tom pitanju objektivni? Dakle, kao što postoje tri naroda, postoje tri medijska sustava, tri medijska pristupa i da bi vi ih shvatili što se događa, morate konzumirati jedne i druge i treće. Da. Ja ih konzumiram i jedne i druge i treće i to su potpuno različiti pristupi. Svak hrani nekako svoje gledatelje, svoje čitatelje, ali to ide puno dalje od gledatelja, čitatelja, tu se provlače sofisticiranije poruke. To samo govori o složenosti Bosne i Hercegovine. Meni je drago da je predsjednik Čović pokrenuo jednu vrlo snažnu, proaktivnu, diplomatsku aktivnost po ovim pitanjima. Jer nije tajna da se očekuje još nova uhićenja. Portali su objavili 3000 i nešto imena. Mi znamo uznemirenost brojnih Hrvata koje sud poziva već godinama na ispitivanje. Ja se nadam da neće doći do destrukcije odnosa u Bosni i Hercegovini zbog djelovanja sudstva u ovom pravcu. Ja se nadam da će politika biti razumna i hladna, da će voditi sve procese u okviru svojih kompetencija, ustavnih nadležnosti, ali koji neće zaustaviti evropski put Bosne i Hercegovine. To je nama primarno. Jer mi Hrvati
u tom evropskom putu vidimo zaštitu svojih prava. A vjerujem duboko da je to interes i Bošnjaka, s jedne strane i Srba, bez obzira što oni i ne trebaju i ne smiju svoje odnose prema prijateljskim zemljama, islamskim zemljama, istočnim zemljama prekinuti. To je njihovo legitimno pravo. I neka te odnose oni dalje održavaju, neka dovode investicije u Bosnu i Hercegovinu, ali primarno evropski put. To je nešto što spašava Bosnu i Hercegovinu od izolacije i čini Bosnu i Hercegovinu boljom državom nego što je to danas. Što je uopće u Bosni i Hercegovini trenutno sa trećim entitetom? Mislim da je ta politika u formi trećeg entiteta ili četvrte federalne jedinice retorički malo napuštena i zamijenjena jednom drugom formulacijom koja nailazi na bolji odjek kod partnera, a to je institucionalna ravnopravnost Hrvata u Bosni i Hercegovini. Mi želimo biti institucionalno ravnopravni na razni predsjedništva, a to znači da nam Bošnjaci, ni Srbi, ali dominantno Bošnjaci kao što su radili, ne biraju člana predsjedništva. To znači da mi možemo sve vitalne nacionalne interese ispoljeti kroz dom naroda, ali da nam drugi ne biraju dom naroda, kao što se do sada dogovorilo. To znači našu zastupljenost u izvršnoj zakonodavnoj vlasti, u agencijama državnim, federalnim i drugim, i to znači upravljanje resursima kroz javna poduzeća. Institucionalna ravnopravnost može biti ista zapravo zamjena za treći entitet, ali ključni trenutak je izmjena izbornog zakona. To očekujemo mi u ovom mandatu da će ova politika uraditi. Zvali ga mi treći entitet, četvrta federalna jedinica. Mi želimo institucionalnu ravnopravnost. Da. Vjerujem da ćete svi građani Bosne i Hercegovine, Hrvati u Hercegovini to dobiti, ali osim suradnje Hrvatske, te državne, nacionalne suradnje između Hrvatske i Hercegovine, i brojne hrvatske županije imaju jako kvalitetnu suradnju i sa Hercegovinom, i sa županijama u Hercegovini, i sa Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Kako vi gledate na tu suradnju? Ja evo osobno znam, obzirom da pratim Splitsko-dalmatinsku županiju, da je ona uistinu jako puno dala jedan veliki obol za Hrvate u Hercegovini, Bosni i Hercegovini, i da će uistinu, ja vjerujem to, i župan Ževrnja i svi njegovi suradnici nastaviti raditi. Je li vi u Bosni i Hercegovini koji živite kao Hrvati takvu podršku i osjećate? Da. Na sjeveru imamo odličnu suradnju sjevernih županija Vukovarsko-srijemske, Brodsko-posavske prema dijelovima Bosne i Hercegovine, točnije prema Posavini. Bosanska naša županija također ima jaku suradnju i prema Zadarskoj i Šibensko-kninskoj, ali i prema Dalmaciji. Mi ovdje u Hercegovini osjećamo jednu privrženost, jednu toplinu, pa jednu snažnu potporu Splitsko-dalmatinske županije i Dubrovačko-neretvanske. Iako bi morao nekog izdvojio bi župana Ževrnju. To je čovjek koji ima političku mudrost, koji u svakom susretu naglasi interes Hrvatske, ali interes Bosne i Hercegovine, posebno Hrvata u Bosni i Hercegovini. Kroz različite projekte, kroz različite akademska pitanja, kroz različita gospodarska pitanja, župan Ževrnja i njegovi suradnici čak potenciraju tu suradnju. On je svjestan da postoji jedan trokut na relaciji Dubrovnik-Split-Mostar kojeg treba iskoristiti nešto jače, posebno kad su u pitanju EU fondovi i mogućnosti razvoja kroz EU fondove. S te strane, mi smo sretni, svako malo nama župan Ževrnja dolazi gore, i to je nešto što ja mislim da je primjer provođenja strateške politike Hrvatske prema Bosni i Hercegovini. Da, uistinu mi je drago čuti tako lijepe riječi o županu Splitsko-dalmatinskom i uistinu evo pratim rad i njegovi rad Dubrovačko-neretvanskog župana gospodina Nikole Dobroslavića. I uistinu, kao što sam i prije samog pitanja rekao, vjerujem da jako puno rade za Hrvate u Bosni i Hercegovini. Ja bih sada na kratko da se mi odmorimo, poštovani gledatelji, ali ostanite s nama i nakon reklama, jer osim političkih pitanja Hrvatske i Amerike koje smo već donekle obradili, preći ćemo i na ona akademska pitanja i na odnose s javnošću. Imamo stručnjaka nad stručnjacima, pa ostanite s nama i nakon reklama.